Ćao, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da dodate karticu istaknuto na vaš YouTube profil. Kartica istaknuto po meni ima značajna svojstva. Znači kada neko uniđe na vaš kanal donosi vam više pregleda jer se automatski pokreće video. Idemo postavke kanala. Idete kartice. Ovdje uzmete, označite. Ovdje uvijek preusmjer također označite. I zadana kartica, izaberete kartica istaknuto. To je to, kao što vidite bit će dodano. Idete uređivanje dovršeno. Znači ja kad učitam ovaj video zapis, ovdje ću ga dodati i tako kogod uniđe na moj kanal odmah će pokrenuti ovaj video. Ili neki drugi koji dodate. To bi bilo to za danas. Hvala vam na gledanju, preplatite se, komentirajte, lajkajte. Uskoro vas očekuju još tutoriala. Hvala.